Da, aș fi samo kratko, što se tiče ovih utakmica dole u Makarskoj, mislim da smo napravili stvarno dobar rezultat. Da našli smo na kraju druga pozicija, sad idemo na Srbe, koji su jako nezgodan protivnik. Nadam se da ćemo to dobro odigrati i da će biti sve na kraju dobro. Ozljeda. Ozljeda, evo ga, desila mi se ozljeda. Meni, nažalost, tura mišića, nateka mišić, nadam se da će biti sve dobro. Ako mi Bog da, da će zacijeliti i možda budem spreman, ali teško. Za gospodina Kurtovića, stanje ozljede Tonija Prostrana ili kad se njega može očekivati u momčadu? Pa Ton je počeo, već on radi sa koji je to nivo intenziteta, to će vidjeti, on će večeras biti na treningu, radit će, on će najviše, doktori su dali zeleno svjetlo u smislu da krene, pa će vidjeti njegovo kako se on osjeća. Drugi